Dobrodošli u Belodore. Tiziana Terenzi je luksuzna obiteljska parfumska kuća koja iznimno cijeni kvalitetu i stil pakiranja svojih parfema. No nije toliko bitna sama bočica ili kutija koliko je bitna svaka pojedinačna komponenta ovih posebnih kreacija koje su ručno rađene sa najvećom pažnjom i predanošću. Kolekcija Sea Stars utjelovljuje različite aspekte parfumerovih strasti u potrazi za tajanstvenim blagom ispod oceana. Umjetnost u bočici, koju ja držim u rukama, zove se Orza. Ona nam dolazi od talijanskog glagola koji se može prevesti kao okretati u vjetar, to jest pomicati jedrilicu u smjeru vjetra. Na takav način nam ovaj miris nudi promjenu perspektive, jedno novo gledište. Miris se otvara opojnom eksplozijom voća, jabuke i maline sa naglaskom kokosa i šumskih plodova. Kroz taj slatkasti prolaz ulazimo u vrt dragocjenog cvijeća magnolije i zanosne himalajske orhideje pomiješane sa elegancijom bugarske ruže. Meni osobno, Orza nije samo užitak za nos, nego baš jedno osjetilno iskustvo. Ovi parfemi sadrže jedno od najvrijednijih i najrjeđih esencija u kolekciji, a trenutak ove kreacije će za svakog pojedinca biti jedinstven i nezaboravan.